Opatijski gradonačelnik Ivo Dujmić i Nedeljko Brko iz tvrtke Fides Brko na konferenciji za novinare zaključili su ugovor između grada Opatije i investitora tvrtke Fides Brko d.o.o. za pravo građenja garaže Slatina, čime se uspješno okončala situacija sa zastojem u gradnji prve garaže u Opatiji. Gradonačelnik Ivo Dujmić kratko je izložio kronologiju sudbine garaže Slatina, koja je uspješno riješena u stečajnom postupku, kojeg je vodio stečajni upravitelj Dušan Crljenko. Stečaj je pri kraju, stečaj je prošao u redu, imovina se unovčila i bit će sada uskoro dioba stečajne mase. Novinari su imali prilike za obilazak objekta kao i uvid u rješenje odvoda oborinskih voda, a kojim se one sada kanaliziraju u more. 6 godina traje agonija ove garaže. Ona je trebala biti u funkciji 2008. godine. Naši sugrađani znaju da je investitor došao u probleme, nije izvršavao svoje obaveze niti prema gradu, niti prema svojim radnicima. I gradu nije preostalo ništa drugo kad smo iscrpili sva moguća sredstva već da pokrenemo stečaj. Novi investitor Nedeljko Brko, vlasnik hotela Galebi Savoy, rekao je kako će garaža biti dovršena do 1. lipnja kad počinju masovni dolasci turista u ovaj grad. Za radove ćemo uzeti domaće ljude, Opatijce, a na projektu će nastaviti raditi i izvorni tim projektanata predvođen Marinom Franulićem, rekao je Brko. I eto danas stvarno na zadovoljstvo svih grada Opatije, ova garaža će biti u funkciji. Ona je imala isto nedostatke, krivo je bio projektiran ulaz-izlaz. Bio je ulaz Zrakovčeve ulice, a izlaz na Maršala Tita. To bi značilo kompletno zagušenje grada. Možete zamisliti u jeku turističke sezone kada sva ona silna vozila uđu na glavnu ulicu koja je ovako preopterećena, mi smo tražili, to je bio uvjet, da se okrene ulaz sa Maršala Tita, izlaz preko Rakočeve i to je napravljeno. I isto tako moram poštovati ugovor koji je sklopljen daleko prije mene, to je već 2007. godine, da kad ova garaža bude u funkciji, moraju se ukinuti rezervacije, što danas imaju hotelske kuće po javnim površinama, ono će biti slobodno parkiranja i neposredno u blizini ove garaže, prema ugovoru koji se naslijedio, parkiranje na javnim površinama bit će skuplje od garaže. To je ugovor koji ja moram poštovati, ali napravili smo sve konačno da ovaj problem riješimo i eto i na zadovoljstvo svih nas da taj problem riješimo.